Tamo gdje vjetar fijuće i nosi sve pred sobom, u Vrletima Dinare smjestilo se selo čije ime sve govori Uništa. Uništa i bila ništa, a bila živla si. Ja, sad je baš Uništa. Sad je Uništa živo. Mjesto je to koje pripada Bosni i Hercegovini, iako je u Dalmatinskoj Zagori. Prošli smo Kijevo i zaputili se cestom koja djeluje kao da vodi prema nigdje, a vodi zapravo do granice. Mjesto Uništa nalazi se u Bosni i Hercegovini, a do njega se može doći samo jednom cestom, i to iz Hrvatske. Svoj dolazak ovdje i prelazak ove granice morate najaviti i Hrvatskoj graničnoj policiji i Bosansko-Hercegovačkoj. Inače, ako pređete granicu, a niste se javili, postoji vrlo velika vjerojatnost da će vas poslati natrag. Iako nema rampe, granična policija obilazi ovaj teren zbog migranata. Administrativno, selo Uništa pripada Bosni i Hercegovini, a od te države ga dijeli planinski masiv Dinare. Pripada općini Bosansko Grahovo, koje je udaljeno 70 km i da bi vlast došla do naroda, opet mora preko Hrvatske. Selo broji 6 kuća stalnih stanovnika, većinom staraca. A koliko ste ratova preživjeli? Pa, eto, od Jugoslavije do danas, ovo je treći rat. Ajme, meni. Bog ti da zdravlje. Nema trgovine, nema pošte, nema ambulante, nema baš ničega. I stranci su ovdje radoviđeni. Pa se brinete. Idan je usliku. Selo je to koje je brojalo preko 200 stanovnika prije Domovinskog rata. Ovdje su bili naseljeni Hrvati i Srbi. I svi oni svoja su primanja ostvarili u Hrvatskoj, jer svi su radili u Dalmaciji. Nek se živi i zdrav, daj se nikome i kad ostariš nekome ćeš slanjati. Svi u Dalmaciji, ali recimo jedno vrijeme odavde u Dalmaciji drugi rat radilo oko 100 ljudi. Mjesto je ovih dana oteto zaboravu. Po Dalmaciji se naveliko pričalo o Uništu. Razlog tome je Drago Galiot. Na portalu Dalmacija danas osvanula je priča upravo o njemu, starcu samcu u surovoj planini. Počela se širiti internetom i ljudi su mu prikupili pomoć. Imaš paket? Dobro. Jel, to su vam sad novo donijeli? To donijeli, paket dotrelo ovo. Pišu, dotrelo šparci, dotreće televizor iz Splita. Vidite, više, ima hrane, ima svega, ali nema ovo. Planinari su se organizirali i donijeli mu krevet, prijeko potrebnu peć i brdo potrepština. S Tonijem smo se našli u Sinju. Dakle, najviše hrane, odjeće i pića. Morali smo čak i zaustaviti skupljanje pomoći da ne bi došlo do propadanja. Na proljeće, kako imam čut, obećana je i obnova njegovog doma. I evo, nadam se da će do toga i doći. I samim time što je njihovo mjesto palo pod reflektor javnosti i što je ispalo da ga nitko u selu neće ni pogledati, izazvalo je svađu. Svatko nam je trčao pričati svoju verziju priče. Nikoga u kući ne pusta, idem u moju kuću. A zašto ga ne pušta? Zato što je on malo zapustan, aha, malo je šporak, aha, aha. I ja sam malo o sebe gadljiva. Rečem mu, operi se, slabo se kupa. Pogduša. Evo, ova će vam sve reći, ova će vam originalu reći. Sunca je jedna, buak je jedna, koje jesi, jesi, vire, bidi iskren, ili tako? Jer govori nam Drago nije bio potpuno iskren. Voli rakiju i ne brine dobro samo sebi, a pomažu mu mještani i rođakinja. Iako nam je predsjednik mjesne zajednice rekao kako su mu nudili dom, on neće ni čuti za tu opciju. Ja mogu odeti. Ja umeš dobro puće, mare, srce je dobro. Mogu pojesti, mogu odeti drvo, doniti drvo. A šta će starati dobiti? Ja dobio se socijal 920 kuna, šta će čemu će živiti ja? Ja u svoj kući ostati, svoga pasa od sokola ostati. I u moj kući u vanje, i u moj susred, u moje dvorište. Sokol! Ani drugima nije puno bolje. Svi žive skromno. Obnova nakon rata obećavana im je i sa hrvatske i bosanske strane. Ali dogodila se, govore nam, tek parcijalno. Meni dosadla pravo je život. Dosadio vam je život? Život zato nije lijepo. Zato što nema niko neće da neko me dođe da drva dati grahova bosansko, a treba dati meni nešto, da popravo kuću u meni gori, krov. Vidjela kuću, usikaj kuću. Živi u sobici koju mu je tvrdi pokojni brat nadozidao, a ostatak kuće prokišnjava, jednako kao i baki Savki. Pola granata, pola potres, kuću srušio. I vidiš gdje je ovu lipu srušila.
E? Tu je granata bila. Uvodi nas u kuću u kojoj je vrijeme stalo. Ali je bolja moja Dragina, opet Dragine. Sama kuća, sama duša, zove ga. Sve vam je tu palo. Nikako. Pa nema krova uopće. Nikako, a? Nema krova. Nema. Mnogi nisu mogli ostvariti obnovu što iz neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, što zbog toga što su u bivšoj državi bili prijavljeni tamo gdje su radili, a to je u Dalmaciji, pa tako nisu imali prebivalište prije 91. i Bosna ih nije svrstala u obnovu. A šta kad vam se nešto dogodi, kad morate ići u bolnicu, kad idete doktoru, gdje idete doktoru? U Knin. U Knin? U Knin, u Split. A kako dođete do Knina? U Split i u Knin, nekada pješke, nekada sa dobro sat auta ima. Ranije pješke. Zdravstvenu skrb dobivaju iz Hrvatske. Sve što im treba zapravo dobivaju iz Hrvatske, pa čak i struju. A noće duge, da nije zrca televizora i ne bi ništa. Bezi, ja ne spavam, ne mogu spavati nikako doći ja. Prije 5 godina preminuo mu je brat koji se brinuo za njega, govori nam. A prije 17 njegova Božica s kojom se nikada nije oženio. Dobre ja, ako Bog da. Jeći se svoje Božico, ovo Božica i djeći, ovo je milo bilo, moja Božica ovdje, milo moja Božica. Prikuplja se novac kako bi mu se uredila kuća za dostojan život. A nikad, eto, tako ljudi moji ovi susjeti, daje donese večeru, donese ručak i daje ovdje sina, Splita donese mi hranu, da nešto pojede i tako kako on ide, tako ja ide. Na drugom kraju sela sama živi baka Boja. Ona više ni ne zna koliko ih je u selu ostalo. O te ja znam gor koliko, ja sama... Jel idete vi do tamo? Ne ide, kome ti ići, kad ja nijem tamo nikoga. Sama ovdje bude ko ona, znate li ono kukavicu. Ste sama na grani, tako i ja. Ste rakit popti jedno. Njoj je Bosna i Hercegovina obnovila kuću. Nikada se nije udavala, sestra je preminula prije nekoliko godina. Na, i prištitamo svojim rukom. Ovako gledam, onda mi je žak, krivo mi je kad nema nikoga. Tamo, žak mi je kuća, bile komšije, aj Bogom, nema nikog sada. Vodu imaju iz vlastitih bunara, a selo pokušava vodu priskrbiti iz hrvatske općine Kijevo. Čak su i cijevi položene do granice, no još preostaju administrativne zavrzlame kako bi se stvar realizirala. A nemate kokoš ili nešto tako? Niste, ja ne mogu držati. 92. Rodilo se na Gospu Sinjsku, mogu prškati, nema ljudi. O, eto vidiš, zamisli koliko mi je godina. 31. godište. Dolazi je rodbina i donosi potrepštine, govori nam. Ali zime su duge i teške, snijeg, vjetar i pustoš. I kako vam prolazi vrijeme? Volio da svaki dan, da, ne da, ne, da nema noći. Najgora noć. Zašto? Boji se te rade. U selo vikendima dolaze vikendaši, dolaze i planinari i lovci i oni koji su na djedovinu pobjegli od korone. Kažu u dinari je nema. A trebam propustiti sve. To je ona tragedija. E sad ovi dolu su ovi policajci, baš danas, eto, po prvi put mi smo ustavili. Kad mi sve znamo ko si ti, šta si ti, kaže imaš propustnicu. A ja govorim, pa jebim ti vraga, ja govorim, ja ne želim ništa nelegalno raditi. S obzirom da ne postoji prava granica, svaki nenajavljeni prelazak je zapravo prekršaj. Ne može se dovesti ni građevinski materijal bez odobrenja i jedne i druge države. A tek kad krene šengenski režim, pitaju se što će onda. I šta vi predviđate za ovaj kraj, za ovo selo? Da ćemo izumriti. Žalost. To je moje ovaj... Ova naša generacija kad umre... Kad umre ova generacija ima... Naša dica doće na dan... Naša djeca, umrit će 100%, izumrit će. Mjesto je ovo gdje temperaturni minusi idu u kombinaciji s burom. A jako puše ovdje, ovo je mjesto poznato pa po vjetru. Pa kuće ruši, ovdje kuće zna srušiti, bura. Pa kako preživite ove hladnoće?
Pa, hladna, pa kako? Pa navikli kako? Ste? Pa, da naučimo se dronja, tako. Nikako. Svi ovdje sanjaju o obnovi kuće, sanjaju o nekom boljem životu, o ljudima, o povezanosti, jer zapravo ne pripadaju nikome. Što dobiju od Hrvatske dobiju, a Bosnu od planine ni ne vide. Jedna pijenja moga gore. Mislim da ga nema, ima, ima ga. Tak mi malo pridržava. Jer to je jedino i preostalo, vjera i nada da neće zauvijek ostati zaboravljena enklava. Za sad je jedina radost kad netko dođe, jer to znači da neće ostati sami. Mili moj, bok! Pa, bok!